stvari. No? Prošle godine dobile komentare od Europske komisije na trenutni plan i prema tome treba još ažurirati planove i poslati konačnu verziju do kraja ovog mjeseca. Hrvatska vlada, odnosno ministarstvo, trenutno novo ministarstvo zaštite okoliša i zelene tranzicije, nije uopće novi plan objavilo. Dakle, najavili su prema vlastitom rasporedu da će još u travnju otvoriti javno savjetovanje u planu, međutim, to nisu napravili. Mi smo poslali i pritužbu Uredu pučke pravobraniteljice, koja je pozitivno odgovorila i zatražila od ministarstva, kao što je zelena akcija, da se očituje i da otvori javnu raspravu u trajanju od minimalno 30 dana, što je obavezno po zakonu zaštiti okoliša. Nakon što smo dobili pozitivan odgovor od Ureda pučke pravobraniteljice koja je tražila od ministarstva da otvori javnu raspravu, mi smo također poslali onda i dopis novom ministarstvu gdje smo istražili, odgovor još nismo dobili.